Ej, žuti, crveni je! Aj, nacrtaj se dolje! Ej, mamo od žutog, može se vaš sin doći igrati? Ovakav izgled se nije dogodio sam od sebe. Baš, tuži nam se. Bomba, stari, ne zanima nas. Kažem vam, meni ovdje nešto smrdi. I na nama je da to razotkrijemo. Razotkrijemo što točno? A možda su samo inovativni. Idemo! Utova! A stvarno su malo čudni. Jesam ga! Odlično. Dečki, vama stvarno ništa od ovog nije sumnjivo. Kažem vam, ako itko zna što su ove svinje naumile, onda je to Veli Orao. Evo ti Stavro, jedinog ovdje! Ukusno, njam, njam, njam! Kuku! Pozdrav ptičjem otoku! Nema naše. Jel Veli Orao još uvijek živ? Je li ikad živio? I ako je živio, gdje je živio? Kraj jezera mudrosti na drevnom stablu. Ma to je bajka. Pretrčao sam cijeli otok. Gdje bi to uopće moglo biti? Nebu pod oblacima. Dug je put do vrha te planine. I da budem iskren, mislim dobro bi mi došla vaša pomoć. Jesam ja to dobro čuo? Ništa, samo kažem da bi mi dobro došla vaša pomoć. Oprosti, nisam te baš dobro čuo zbog tvog ega. Možeš li malo naglasiti tu zadnju riječ? Trebam vašu pomoć. O, pa šta nisi odmah rekao? Bomba? Idemo!